3, 2, 1, bungee! Počet ću brojati 3, 2, 1, bungee. Na bungee skače što dalje naprijed, na glavu, ruke za glavu. Evo, ja sam Sara Berkov, nalazimo se na Masleničkom mostu. Prvi put skačem bungee, 56 metara. Malo me je strah, ali evo, očekujem da ću pobijediti svoj strah i da će biti super. Evo, vidit ćemo. Super. Bilo okej. Biće ti ova dva konopa kao sada između nogu i povlačiš ovaj konop sa serim čvorovima s obje ruke prema sebi ovako. Ako povuđeš ovaj, ne boj se, nećeš ništa postići. Ako povuđeš ovaj, dođeš u sljedeći položaj. 3, 2, 1, bungee!